Dobro vam jutro još jednom. Kome je dosta grada, može se pridružiti nama ovdje na selu. Mi smo produžili do Črečana, svega 10 km selo udaljeno od Čakovca. I ovdje smo pronašli jednu malu oazu mira i opuštanja, jedan pravi medeni vrt obitelji Šardi. Više o ovom imanju reći će nam vlasnica, gospođa Tatjana Šardi. Ovo je staro imanje, starinska kuća. Kako je do toga došlo? Dobar dan svima. Ovu kuću kupili smo nekih 10 godina prije, s tim da je to bilo ostvarenje mog životnog sna, da imam kućicu i cvjetnjak oko nje. Pa ja mislim da je nakon tih 10 godina vidljivo da smo to postigli u životu. Ovo ste zamislili kao kušaonicu meda i proizvoda od meda, ali to je zapravo više od toga. To je više od toga. Prije svega tu imamo proizvodnju. Bez pčela nema niti života na ovom imanju, rekla bih i u ovom mjestu. I trudimo se ljudima dočarati doživljaj proizvodnje meda, užitka u prirodi, u ambijentu gdje pčele sakupljaju med, šuma, livada i posjetiocima mogućnost da to kušaju. Dakle, ideja je bila ponuditi više od proizvoda na samoj polici u trgovini. Svakako više i svesrdno se trudimo iz dana u dan da to kupci primijete i da ih upravo to privuče. Ne samo sam proizvod isključivo kao... Ali proizvoda imate puno osim samoga meda. Što točno? Osim meda, međimurski cvjetni proljetni, bagremov med, su nam najveće količine. Imamo cvjetni med ljetno-jesenski, cvjetni prah koji sakupljamo u proljeće i sad u jesen, propolis koji se koristi za medne mješavine, isto za povećanje imuniteta, i djevičanski vosak koji je dobiveni od sača koje pčele same izgrade, 100% pčelinji proizvod, prirodni, bez bilo kakvih primjesa, koje se mogu umiješati u kreme. Dobro, kad smo već u kušaoni meda, ne možemo ne kušati med. Odličan je. Ovo je dakle obiteljska priča. Niste, gospođa Tatjana, u tome sami. S vama je cijela vaša obitelj, suprug i 4 djece. S nama je jutros i Ivan. Dobro ti jutro. Koji je tvoj posao ovdje? Pa, moj posao je pomoć oko organizacije prilikom dolaska grupa. Popratni fizički poslovi, podizanje morala i fotografija. Kako recimo vi kao pripadnik mlađe generacije gledate na ovaj povratak tradiciji? Pa meni osobno je odlično, zato jer sam i sam zaljubljenik u prirodu i lijepo mi je pobjeći iz grada i od struje i od svega i doći uživati u ovaj naš mali raj. Ima li ovdje puno posla? Uvijek ima posla, konstantno, ali to je lijep posao, to je odmaranje aktivno. A ovdje u Črečanu odmara se i naša Maja, vi ste susjeda. Vi ste također pobjegli iz grada i to iz Zagreba na selo. Da, evo, ispalo je slučajno. Došla sam tu turistički, vidjela kako je lijepo, zaljubila se, spakirala stvari i došla za 2 tjedna i nije mi žao. Život ovdje je prekrasan. Zapravo, nedaleko odavde vaš je ribnjak koji se zapravo savršeno uklapa u ponudu ovog medenog vrta. Često dolazite ovdje po proizvode, sami ste se uvjerili u njihovu kvalitetu. Da, mi uzimamo meda stalno, uzimamo propolisa, tak, cvjetni prah i to konzumiramo doma. A imamo u planu, pošto imamo izletište, onda od proljeća ćemo i u ponudi seoskog domaćinstva isto imati Tatjanine fine proizvode. Domaći čaj s medom i tak, kolači nekakvi i to. Uklopit ćemo. Surađujemo uglavnom. Eto, ovaj medeni vrt zapravo tek je nedavno otvorio svoja vrata i već je postao nezaobilazna točka turističkih puteva Međimurja. Vidite, pčelice su se polako probudile i one će marljivo na posao, a i mi smo bili marljivi od jutra i mi smo radili kao pčelice i zato zaslužujemo malo odmora. Ostaćemo ovdje još koliko nam vrijeme to dozvoljava i vi još stignete put Črečana, nismo jako daleko. Toliko za sada, doviđenja.